A u Dohi nas sa informacijama o početku rukometnog prvenstva svijeta čeka naš Mustafa Radončić. Mustafa, domaćini najavljuju najspektakularnije rukometno takmičenje u cijeloj historiji. Hoće li tako i biti? Što se preduslova tiče, preduslovi su već ispunjeni. Napravljene su tri potpuno nove dvorane, state of art dvorane, kako se to kaže. Dakle, rukometaši nikada u svojoj istoriji nisu imali bolje uslove za treniranje, za igranje i kada je smještaj u pitanju. I prvi put imaju uslove, recimo, kao što su nogometaši imali posljednjih godina. Rukomet dolazi na velika vrata u ovaj dio svijeta. Katarani žele ne samo biti dobri domaćini, nego žele napraviti jedan solidan rezultat, što znači da bi nas moglo očekivati jako dobro svjetsko prvenstvo koje će biti najjače u istoriji kada je u pitanju teren, zbog činjenice što na ovom svjetskom prvenstvu ne svojom zaslugom će igrati dva velikana evropska koja nisu izborila kroz takmičenje plasma na svjetsko prvenstvo, to su Njemačka i Island. Dakle, ima jako veliki broj favorita i očekuje nas sjajan turnir. E sad, među 24 reprezentacije koje će se boriti za svjetski naslov i dva su debitanta, to su Iran i Bosna i Hercegovina. Nakon premijere, dakle, na nogometnom mundijalu u Brazilu, BH tim prvi put će se naći i na najvećem rukometnom takmičenju. I Bosna i Hercegovina će od svih regionalnih reprezentacija, doduše sutra, prva izaći na teren i to baš protiv Irana. Nogometaši su pobijedili Iran na svjetskom prvenstvu, uvijek ta neka komparacija ima. Sutra jedna i druga reprezentacija debituju, Bosna i Hercegovina je spremna. Smatraju svi da je to ekipa koja se može pobijediti. Posljednjih nekoliko dana maksimalno su se pripremali samo za Iran, jer vrlo često prva utakmica određuje čitav tok turnira. A da vidimo kako je Bosna i Hercegovina, dakle, odradila posljednji trening uoči utakmice sa Iranom. Rukometna reprezentacija Bosne i Hercegovine prije 10 dana prva je doputovala u Dohu gdje je očekuje premijerni nastup na svjetskom prvenstvu. Pripreme su završene, u sjajnoj atmosferi odrađen je i posljednji trening. Igrači su svjesni važnosti trenutka koji je pred njima. Pa evo, svaki dan za njih 5 dana se pripremamo, gledamo vide po ovom nečemu viđenom. Mislim da nisu tako loša ekipa. Mislim da mi imamo, da smo malo bolja ekipa, ko ekipa. Da je bolji tim, da je Marko to sve dobro posložio. Čekanje za Bosnu i Hercegovinu se primiče kraju. Još samo sati su ostali do početka prve premijerne utakmice rukometne reprezentacije Bosne i Hercegovine na velikoj sceni. Svoj debi na svjetskom prvenstvu u Kataru Bosna i Hercegovina će imati protiv još jednog debitanta Irana i svi se nadaju da će turnir otvoriti pobjedom. Po načinu kako se pripremaju za najvažniju utakmicu svojih karijera, vidljiva je potpuna predanost i koncentracija, ali je pitanje ima li treme. Pa mislim da naša dobra atmosfera u ekipi tu neku nervozu suzbija. Mada ono kako se bliži koji dan pred prvu utakmicu ima malo nervoze među igračima, ali mislim da je to pozitivno. Zbog činjenice da protivnik ne spada u rukometni vrh, javnost protiv Irana očekuje dobar rezultat. Selektor Marković gleda i puno dalje od prve utakmice. Mi idemo sigurno da izginemo u toj utakmici za svaku loptu. Mi vidimo svoju šansu od prve do zadnje. Mi se nećemo predati do zadnje utakmice sa Hrvatskom, to je sigurno. Mi smo došli ovdje i da napravimo još jednu senzaciju. Ne krijemo mi to, mi hoćemo u drugi krug pošto poto. Očekivanja i nade su velike, a što će donijeti prvih 60 minuta Bosne i Hercegovine na svjetskom prvenstvu, ostaje da se vidi. Mustafa, kada su selekcije iz regije u pitanju, najviše šansi daje se Hrvatskoj, koja je posljednjih godina na svim takmičenjima bila u igri za medalje. Šta kažu stručnjaci, koliko u Kataru mogu doseći reprezentacije iz ovog dijela Europe? Pa ovako, prvo da krenemo od Hrvatske. 12 godina, 2003. bili su svjetski prvaci, nakon toga jednom ili dva puta su samo propustili polufinale. To sasvim dovoljno i najprosječniji gledatelju govori o snazi te reprezentacije. Jaki su, moćni su, solidno su vođeni od strane njihovog selektora. Zadnjih nekoliko godina također su u vrhu, brane svjetsku bronzu od prije dvije godine i sigurno je da ova generacija koju predvodi Domagoj Dugmjak želi osvojiti zlato, jer generacija iz 2003. koja je osvojila zlatnu medalju bila je predvodila
predvođena od strane Ivana Balića, koji je ovdje stručni komentator za beIN Sport. Što se tiče Makedonije, cilj je da generacija sa Kirom Lazarovim, koju on predvodi, da dođu u poziciju da se bore za plasman na olimpijske igre, gdje Makedonija u rukometu nikad nije bila. Mnoge su procjene da Makedonci imaju sastav koji to može ostvariti. Međutim, naravno, ne pitaju se samo oni, već i drugi protivnici. Povrede će jako puno uticati, jer su ovo izuzetno iscrpljuće utakmice koje se igraju u rasponu, jako kratkom vremenskom roku, jako veliki broj utakmica i to troši igrače. I ova posljednja reprezentacija, Slovenija. Slovenija je dakle bila prije 2 godine apsolutna senzacija. Bili su četvrti na svjetskom prvenstvu. Meč za medalju su upravo od Hrvatske izborili. Slovenci smatraju također da imaju tim, nemaju više faktor iznenađenja koji su imali prije 2 godine, ali da imaju tim koji bi mogao otići možda da se bori za medalje, ako ne, onda borba za Rio u svakom slučaju. Hvala puno Mustafa. Uživo iz Dohe javio se Mustafa Radončić.